U Varaždinu je održano kadetsko prvenstvo Hrvatske u atletici na kojem je Marino Stanojčić, član Vinkovačkog atletskog kluba Cibalija, osvojio dvije brončane medalje. Stanojčić je treće mjesto osvojio u dvije bacačke discipline, koplju i kladivu. Biciklisti Vinkovačkog Sokola nastupili su na nacionalnom cestovnom prvenstvu te prvenstvu Hrvatske na kronometar održanom u Gornjoj Stubici u organizaciji Zagrebačkog biciklističkog kluba Perfa. Vinkovački biciklisti osvojili su 8 odličja, 3 srebra i 5 bronci. Kadet Antonio Božić osvojio je srebro kao i veteran Elio Benelli. Veteran Daniel Jelić osvojio je srebro i broncu, dvije brončane medalje osvojio je mlađi junior Zvonimir Zadro, a po jednu mlađi kadet Borna Bogdanović i veteran Nenad Živković. U Zagrebu je održano polaganje za crne pojaseve pred komisijom Hrvatskog taekwondo saveza na kojem su sudjelovali članovi Vinkovačkog Sajnamija. Takozvani prvi pum uspješno je položila Ana Lukić, Lea Grbavica uspješno je položila prvi dan, dok je Dominike Greinfenstein uspješno položio drugi dan. Ovim polaganjem Sajnamovci su završili polusezonu koja je bila iznimno uspješna. Osvojeno je 6 odličja na prvenstvima Hrvatske i 7 novih crnih pojaseva. Klubski članovi sada su na zasluženom ljetnom predahu koji će potrajati do 8. kolovoza kada je zakazan početak priprema za nastavak natjecateljske sezone. Odigrano je 18. a ujedno i posljednje ovosezonsko kolo 3. Hrvatske bočarske lige skupina Zagreb-Slavonija. Evo svih rezultata. Lapovci Dilj, Lokomotiva 11-11. Brezik Višnjevac 8-14. Mitnica Veteran Vuka 15-7. Redfala Čepin 12-10. Ivankovo Mačka Mama 22-0 bez borbe. Naslov prvaka osvojila je momčad veterana iz Vuke koja je tako stekla pravo plasmana u viši rang. Iz treće ligaškog društva ispada Osječka Mačka Mama, dok u ligu ulaze Osječki Neptun i Brlička iz Slavonskog Broda.